Kraj mjeseca aprila ove godine stigao je nalaz sa patologije da Milica boluje od leukemije i od tada ona je zajedno sa svojom majkom Nadom na odjeljenju dječje hematonkologije. Bio je to veliki šok za roditelje. To je šok neopisivi. Još uvijek sam ja u šoku i idem tako kroz to sve prolazim, jer čovjek nema izbora. Kad saznate, vi nemate izbora, vi morate. Zbog Mice izdržati sve da ona ozdravi i vrati se u normalan život. Mala Milica još uvijek nije svjesna težine bolesti koju ima, ali je svjesna da ima podršku svojih roditelja i mnogobrojnih prijatelja i poznanika, ali i oni koji su čuli za malog borca čija je snaga i volja doprila do mnogih humanih srca. Ona je svjesna kad je pročitala na internetu šta je leukemija, samo još je mala, da nije svjesna težine bolesti. I ja joj objasnim da je to izlječivo, da se može liječiti ko što i jeste. Tako da vidjet ćemo sad. S obzirom da se Milica liječi u grupi visokog rizika i da je jedna od opcija liječenja transplantacija matičnih ćelija, roditelji nisu u mogućnosti da sami snose trošak. To sad se radi analize pa ćemo vidjeti dok se sve odradi kada i gdje ćemo to raditi. Pošto mi nismo financijski u mogućnosti da isfinansiramo to sve, ja radim u gerontološkom centru Slatjaksi gdje 8 plata nisam dobila, muž mi je nezaposlena, čerka student. Pozivamo ljude dobre volje koji su mogućnost da nam pomognu da naša Mica ozdravi. Ovo je prilika da apelujemo na sve vas da još jednom pokažemo koliko smo humani i da svojim djelima pomognete Milici Jaćimović da pobjedi leukemiju, te joj zajedničkim snagama vratimo osmijeh na lice i djetinjstvo kako imaju i njeni vršnjaci.